Ovaj kompleks ovde koji vidite se nalazi na cirka 26.000 četvornih metara. On je urađen po svim evropskim standardima, u njeme su korišteni svi najnoviji materijali i tehnologije koji se danas koriste u graditeljstvu. Ovdje imamo negdje preko 250 stanova, imamo i oko 2000 četvornih metara poslovnog prostora. Unutra vidite ovaj atrij koji je bio po regulacionom planu planiran poslovni prostor. Mi smo se odrekli toga da bi napravili što kvalitetnije uvjete življenja ovdje za one koji su u ovome kompleksu. Ono na što smo mi posebno ovdje ponosni, to su izgrađeno preko 300 parking ili garažnih mjesta koji su urađeni po najnovijim standardima koji se danas koriste i projektiraju u svijetu i ne bi se postidile ni sve velike evropske metropole na takve garaže i garažna mjesta, pa vas molim da evo obiđete, vidite kako to izgleda. Ja bih ovdje iskoristio priliku da se zahvalim svim onima koji su pomogli u izgradnji ovoga kompleksa, evo posebice službama grada Mostara na čelu sa gradonačelnikom, svim projektantima, nadzoru, izvođačima, podizvođačima, oni koji su pomogli na bilo koji način, pa i svi oni dobronamjerni koji su i kroz medije podržavali izgradnju ovoga projekta. Sve vas skupa pozdravljam ispred investitora koji su izgradili ovaj kompleks. Toliko, hvala vam lijepo. I sada bi ovdje pustio javnu rasvjetu kako bi označili otvaranje ovoga kružnog toka.